Anemone nemorosa ele ili bijela šumarica. Narodni nazivi su joj ranilica, šumarica, breberina i pulsatika, obična šumarica, zeljasta biljka iz porodice žabljaka. Njena stabljika je uspravna, gola ili malo dlakava, niskog je rasta i poraste visoka do 20 cm. Rizom joj je vodoravan, vitak, žute ili polusmeđe boje. Što se tiče listova, oni su trodjelni. Srednji dio je podijeljen na 3, a 2 sporedne imaju po 2 duboko urezana režnja. Prizemni listovi nalaze se na dugačkim petiljkama. Listovi u srednjem dijelu su smješteni u pršljenovima i manji su. Cvjetovi su pojedinačni, krupni, bijeli, promjera oko 4 cm i nalaze se na dugim drškama. Odsvijeće se sastoji od 6 duguljasto jajasti bijelih lapova, ponekad ružičasto nahukanim, posebno s vanjske strane. Prašnika ima od 10 do 20, antere su im žute, plodnice su brojne, nadrasle, svaka sadrži jedan sjemeni zametak. Cvjeta od marta do maja, plodovi su jednosjemeni oraščići. Raste unutar ili na rubovima svijetlih listopadnih šuma i šikara. Često u gustim skupinama prekriva šumsko tlo prije nego što stabla izlistaju. Vrlo je česta vrsta, možemo je naći u nizinskom brdskom području, a zaštićena je biljka. Uzgaja se i kao ukrasna biljka, te je razvijen veliki broj kultivara koji su obično većih cvjetova. Razmnožava se sjemenom ili dijeljenjem i sadnjom na razmaku od 15 cm, potom se dalje samostalno širi. Odgovaraju joj polusjenovita mjesta, plodna i dobro drenirana zemljišta. Ova biljka je prirodni antireumatik, rubifaciens i tonikum. Cijela biljka je otrovna, kako smo naveli, i zaštićena vrsta, no vrlo često je mijenjaju sa biljkom zvanom šumska pužarka, koja zbog sadržaja alkaloida nije za oralnu konzumaciju. Obratite pažnju na razliku listova. Sušenjem šumarica gubi svoju otrovnost i postaje ljekovita. Ubire se biljka u cvatu te vadi korijen. Suši se na toplom i prozračnom mjestu. Ljekoviti sadržaj je anemonin, anemonol, protoanemonin, glikozidi, saponini, tanin, smola, gorke tvari, a toksičan anemonin. U prošlosti se svježi sok ove biljke upotrebljavao kao jak otrov za mazanje vrhova strijela. Listovi se upotrebljavaju kod reumatskih bolnih mjesta, gihta, upale zglobova, glavobolje, groznice, zubobolje, a gorkog i peckavog okusa i mirisa je. Od listova se priprema čaj ili dekokt, koji se mogu koristiti i za obloge i za ispiranje, a prašak je potrebno pripremiti od osušene biljke. Pripremljena mast se koristila za mazanje bolnih i upaljenih mjesta. Pučka medicina upotrebljavala je šumaricu za liječenje artritisa, kašlja, karcinoma, lepre, sunčanih pjega, rana, povrede na koži, sljepoće, sifilisa, sekundarnog sifilisa, slabe krvne cirkulacije i žuljeva. Način na koji šumarica sklapa lapove kako bi zaštitila prašnike i tučak od kiše i jutarnje rose podsjeća na šator pod kojim, ako je vjerovati pričama, vile traže sklonište. Cijela biljka je toksična za životinje, uključujući naravno i ljude, ali se koristila od davnina u medicinske svrhe. Recept za pripremu tinkture. Mast koja pomaže kod bolnih i upaljenih mjesta. Za pripremu praška potrebno je biljku osušiti. Svježa biljka ne smije se koristiti za unutrašnju upotrebu jer može da izazove trovanje. Zapratite naš YouTube kanal i pišite nam u komentaru odakle nas sve pratite.